Voda je pokrila sve poznato, sve što smo gradili, voljeli i čuvali. Svuda samo slike užasa. Bespomoćni ljudi, bespomoćne životinje, uhvaćeni u strašnu zamku prirode. Ovako su poplave doživjela djeca, koja su tokom trodnevnog kampa u prirodi razgovarala o uzrocima i posljedicama poplava, a svoje emocije izrazila kroz pisanu riječ ili crtež. Crtali smo poplave i inspirisalo me dok sam gledala, dok sam posmatrala tu vodu. Crno-bijela tehnika je iz razloga zato što me to nekako podsjeća na tugu i moje emocije su bile, bila sam razočarana i bila sam tužna zbog svega onog što sam prije imala, da je to sve otišlo. Ja sam crtala jednu kuću za vrijeme poplave, a na drugoj polovini lista je bila ta kuća koja je bila u vrijeme bez poplava. I tako sam napravila razliku i predstavila ono što je, kako je loša kuća za vrijeme poplave, a kako zapravo lijepo izgleda sve to u lijepo vrijeme i koje su sve posljedice. Radili smo tako dosta ti radionica, bilo je sve vezano za poplavu i za naša mjesta što bi mi volili da promijenimo. Znači učili smo tim katastrofama kako bi to bilo kad se opet ponovi, da ne treba biti to stresno niti išta, znači samo evo da se pripremimo da znamo što će to kad naslijedi ta poplava. Likovni i literarni radovi nastali su tokom druženja 90 osnovaca i srednjoškolaca u kampu u Hajdučkim vodama, gdje je Udruženje Budućnost iz Modriča organizovalo edukativno-kreativne radionice i sportske aktivnosti za djecu iz Šamca, Vukosavlja i Domaljevca Šamca. Moram reći da sam bila prilično iznenađena kad su mi kolegice pričale da su na radionicama otvarana mnogo, još uvijek nezarasle rane i traume od poplava i da je to bila prilika u stvari da s njima radimo na tome, ali svakako kao poruka lokalnim organima vlasti, školama i svima nama da trebamo više raditi s djecom i više obratiti pažnje na djecu, jer je činjenica da smo mi u tom nekom teškom periodu kad se desile poplave brinuli o tom nekom fizičkom spašavanju, a da nismo vodili računa o tome da je djetetu bio važan, ne znam, neki pas kojeg je on volio ili neka igračka koja je ostala u kući i tako dalje. Kamp u prirodi i izložba đačkih radova organizovani su u okviru projekta uspostavljanje održivih mehanizama saradnje i koordinacije do efikasnijeg sistema zaštite i oporavka zajednica pogođenih poplavama, koji finansira Evropska unija, a realizuje Udruženje Budućnost iz Modriča.